Ja nisam ni američki, ni ruski igrač. Ja sam, narode, samo vaš. Tako je svoju predsjedničku kandidaturu najavio moj večerašnji gost, Miro Bulj. Dobro večer, dobrodošli u Direkt. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Znači, na vas nisu pokušali utjecati Rusi ili? Nisu pokušali ni Rusi, ni Amerikanci. Niti u ovoj cijeloj priči zna koji je ruski igrač, koji je američki, a ja znam za sebe da nisam ruski, niti američki, niti imam tajkuni za sebe. A na koga mislite da jesu pokušali utjecati Rusi? Jel vjerujete da imaju neke veze sa Zapadom? Ja nemam nikakve informacije, imam svoj stav, ali vjerojatno stoji tajne službe, vrti se to sve oko toga. Oko mene niko nije došao, nikada, niti blizu. Pitala bi vas, velike je rasprava već zadnjih dana oko toga što ste rekli o Aleksandru Vučiću. Poručio vam je ovako ministar Darko Glišić, njegov kum. Začepi prljava usta govedo ustaško, ima da ti zavalim šamarčinu. Tako kaže Vučićev kum vama. Koji je vaš odgovor? Tim da je najavio da će doći u Sinj, a ja ću uskoro ići uskoro u Srbiju. Kojim poslom? Im obaveze i kao gradonačelnik i kao tamo hrvatskog naroda. Tako da moće doći on blizu. A što se tiče Vučića i ovoga svega što je događalo, to je velika sramota što je Andrej Plenković i njegov HDZ napravili prije svega gradu Dubrovniku, hrvatskim braniteljima. Mislite da uopće nije trebao biti pozvan, ili? Pa ne smije doći neko ko negira velikosrpsku agresiju, doći u Dubrovnik, pljunuti po svim braniteljima, mrtvim kostima. Znači, mora postojati granica bez dok se popis svih naših nestalih i iz Vukovarske bolnice i ostalih, dok se ne naplati ratna šteta i nekazne zločine, dok se ne pričaju, jednostavno nema u šta raditi. Jedan četnik, mislim, moramo reći. Jeste li trebali tako grubo reći četniku marš iz Hrvatske i biste li tako grubo govorili da postanete predsjednik? Pa ja sam ga dočekao bio i kad dolazio, kad mu je Kolinda prosila crveni tapet da ga primio Plenković na Trgu Svetoga Marka i spomenuo sam mu da je huškao hrvatski narod, to je srpski narod u Glini na svoje susjede Hrvate gdje je govorio da Glina nikad neće biti Hrvatska. I nikom nije tada postavljeno to pitanje u Hrvatskoj uopće, nego ja sam tu uletio koliko su kontrolirali ovaj cilj i taj proces. Prema tome, on je, ako mi je teško da je četnik, onda je početnik. Početnik četničkog vojde Šešelja koji me nosio gajbe pive. Niste svejedno odgovorili Glišiću? Šta bi mu odgovorili? Odgovorio sam Glišiću. Mislim, Glišić je njegov kum, njegov prijatelj. Biti Glišić je ono eksponent onoga što misli Aleksandar Vučić, bi to je odgovor Aleksandra Vučića. Izazvali ste skandal i zapravo zgražanje kad ste svojedobno zabranili onu izložbu o običajima Srba u Hrvatskoj. Nije li vam jasno da ste na taj način zapravo doljevate ulje na vatru i dajete municiju Aleksandru Vučiću za razne stvari? Ja iznimno moram naglasiti prve rečenice. Cijenim ljude srpske nacionalnosti, ali druge manje u Republici Hrvatskoj, poglavito svoje susjede koji su bili i u Domovinskom ratu, u svim postrojbama i u Hrvatskoj vojsci i policiji i koji doprinose puno mojom zajednici i prije ću njima napraviti nego sebe. Međutim, trebamo razlikovati Pupovčev SNV i SDSS koji promoviraju dio srpskog sveta i poglavito Dejan Jović, Milorad Pupovac koji za vrijeme Oluje stoji uz Aleksandra Vučića gdje vrijeđa Hrvatsku da je gora nacističke Hrvatske. Ali sad kad čovjek pogleda Milorad ove Pupovac, fotografije, ništa se u tome Pupovac nema spono. Ja nisam vidio uopće fotografije, vidim sam nekakav taj dio. Međutim, Srpski narodno vijeće, Milorad Pupovac i njegov etnobiznis i maltretiranje sad novinara koji pišu pozitivno s hrvatskim odnosima i oni koji ne poštivaju deklaraciju o domovinskom ratu, o temeljima moderne države, nemaju što raditi. To nije bila zabrana, nego u prostorijama neće dok se na Srpsko narodno vijeće neće. Ali izložba kao takva nema ništa veze s tim. Kad čovjek pogleda ove slike, stvarno o tome ne vidi ništa spora. To je srpska tromeđa, ništa ne govorim, to je financiralo Srpsko narodno vijeće. A niste li zabrali da ste vidjeli ranije ove fotografije? Ono što financira Srpsko narodno vijeće u gradu Sinju. Dolaze ljudi srpske nacionalnosti kod nas i bendovi razno razni, nikad nisam, ali Srpsko narodno vijeće u prostorijama gdje sam ja odgovoran i bilo koji projekat neće provoditi zbog toga što oni provode, ne priznaju temelje Hrvatske, to je domovinski rat. Ali imam ušće da netko zabranio Hrvatsku, da je netko zabranio Hrvatsku izložbu u Srbiju, vi bi se sigurno prvi pobunili. Njima treba zabraniti financiranje jer oni ne poštivaju domovinski rat, temelje države. Oni provode politiku srpskog sveta u cijeloj Hrvatskoj. Milorad Pupovac je etnobiznismen. On je veliki problem prije svega ljudima srpske nacionalnosti. Recite mi ovako, rekli ste zanimljivo nešto, zamjerili ste braniteljima jer se nisu bunili protiv Aleksandra Vučića i njegovog dolaska u Hrvatsku, a s druge strane bune se i žele zabraniti koncert od Aleksandre Prijović. Vi te koncerte ne bi zabranjivali?
Pa te koncerte mene, ja nikad nisam gledao. Inače, grad Sinj je uvijek bio grad roka. Grad Sinj je. I tu sam se odgojio u toj priči. Naravno, meni je najveći problem, ja znam da to boji moje suborce, što je zabranilo u Pulskoj areni Thompsona. Tada nije reagirala pučka pravobraniteljica. Kod mene je reagirala pučka pravobraniteljica. I znam da je to boli. Međutim, puno bolnije, puno teže je ovaj dio dolu u Dubrovniku, gdje je Aleksandar Vučić negirao velikosrpsku agresiju. Ja mislim da su trebali svi reagirati. Nikome ne namećem stavove. Međutim, je malo žalosno što se brani Marko Perković Thompson, a pučka pravobraniteljica ne odgovara. Zato je vrijeme za predsjednika koji će biti autentičan, koji će biti u biti pučki pravobranitelj, a ne ovaj koji će samo kažnjavati. Recite mi ovako, dobili ste na parlamentarnim izborima 12.000 preferencijalnih glasova, na izborima za gradonačelnika Sinja 6.000 glasova. Za drugi krug predsjedničkih izbora vam treba 500.000. Ili možete dobiti toliko glasova? Pa po prvi put će narod moći glasati za autentičnoga, niti igrača američkog, niti su tajkuni za mene, niti ruskoga, isključivo samo hrvatskoga. I tu ja imam određene mane, naravno, određene i prednosti. Prema tome, po prvi put hrvatski narod, ja se nisam kandidirao što mi je palo na pamet, nego kad vidim odnos prema demografiji, prema izmjenu stanovništva, odnosu uvozu radne snage bez ikakvih kriterija, gdje uglavnom opet HDZ-ovi sinovi su vlasnici ti gdje uvoze radnu snagu i ko zna, ponašaju se prema njima kao roblje. Međutim, vrijeme je da mi demografske mjere, ja za primjer Sinja koji ima prirodan prirast povećan, koji ima drugi u Hrvatskoj po broju OPG-ova, imam besplatna vrtića. Jedinu mjeru koju sam čuo od Primorca je besplatan vrtić. Najprije predsjednik to ne može napraviti, nekada lipo prepiše program grada Sinja. Ja ću s pomoći Andreju Plenkovića. Spominjali ste strane radnice, strane radnike. Što mislite o dolasku Nepalaca i Filipinaca? Mi bi trebali hitno zatvoriti naše granice, to je staviti vojsku na hrvatsku granicu, zaštiti od ulazaka ilegalnih migranata. To su migranti, ali strani radnici? I taj dio. Filipinci, Nepalaci? A stari radnici ograničiti. A ili vam sve to da dolaze uopće da rade ili mislite da trebaju samo biti izumre Hrvatska, kako odlaze ljudi, kako se vozi porezne nekretnine, gdje ćemo morati prodavati svoju didovnu stranim radnicima i kako ćemo strani i naravno bankama koje nisu oporezovane u Hrvatskoj, koje imaju ogromne dobite, danas sam o tome govorio. Tako da mi je problem veći demografski rasulo u Hrvatskoj i odlazak naših ljudi. Spomenuli ste sad migrante i da treba staviti vojsku na granicu. Poznato je taj vaš stav. Rekli ste da biste osnovali seosku stražu koja bi čuvala granice. Mislim, prema policijskoj statistici danas sam baš tražila. Evo, u Splitsko-dalmatinskoj županiji 1,43% migranata prolazi. Pa ne bi imala seoska straža baš puno posla. To je temeljno široka kojom trebali se stvarno pozabaviti. Puno više ih prođe i ne vidi ih se. I mene svakodnevno, da ste vi na mom mjestu gradonačelnik, da vas u rubnom području zovu ljude da su nepoznati ljudi, migranti, ilegalni migranti, ne govorimo mi tu o djece više. Tko zna ko su tu i migranti? Postalo je područje Isula nekada i tko ulazi i na koji način ulazi. I ja znam koliko ulazi, jer kao gradonačelnik često me i to u samu užem jezgri grada Sinja, Čitluk, Zalicu, me, ne znam, vrlo to je blizu Sinja. Mi moramo, gdje je tu Schengen? Zbog čega je vojska na granici sa Italijom prema Hrvatskoj? Zbog čega? Zbog toga što u Hrvatska granica je šuplja kao sir, pa u tome i je problem. Oni sami, kako onda jednom toliko ilegalnih migranata ulazi u Sloveniju, kuda? Preko zemlju. Recite mi, jedna je tema... Hrvatska vojska na hrvatsku granicu, naši sinovi u nikakve druge ratove. Znači, vi se slažete sa Milanovićem da ne trebaju naši vojnici? Neka Andrej Plenković, oni koji žele, ne znam, Grlić Radman, ako herojski izgleda, nek slobodno se upute gdje god žele. A sinove sirotinje, ja nikada ne bi kao predsjednik potpisao. Znam da ste rekli da želite referendum o vojsci na granici, želite i referendum o rodnoj ideologiji, da sad ne ulazimo u to, jer vam smetaju gej parovi? Ne smeta mene nitko. Ali me smeta kad netko nameće nešto što je tradicionalne vrijednosti koji samo trenutak. Vi znate zabranu u Zagrebu. Tomašić je zabranio na javne površine oglašavanje Hod za život. Nebitno što ko misli. Jeste vidjeli u medijama ikakvu reakciju javne promjene? Dajte mi odgovorite na ovo pitanje. Pustimo sad Zagreb. Mene zanima vaš osobni stav. Ja volim sve ljude. Mene zanima osobni stav. Što bi vi, recimo, imate tri sina? Da vam sad sin dođe doma i kaže, tata, ja sam gej, šta bi mu vi rekli? Ja ne mogu cecati nekoga, ali ne želim da u školama i vrtićima... Nema sad škola, vrtić, mene zanima što mi mi odgovorili. Ne, nema ništa protiv ljudi, pa poznajem, mislim, to sve ljudi od krvi od mesa. Naravno, ne želim da se tradicionalne vrijednosti tako ponižavaju, da se uvode rodne ideologije, financirane, tko zna kojih sredstava i na koji način.
To ne želim vrtićima i školama. I to a svejedno mi niste odgovorili šta bi rekli da vam dođe kaže tako. Tata, kaže, ja sam gej, šta bi vi rekli? Barić, mislim, bi rekli nije okay. Došao, nije došao. Znači, čekamo. Recite, imali smo jednom u direktu zanimljivu vašu priču da ste u mladosti bili tjelohranitelj na koncertima Johnnya Štulića na Azri. Kako je to? Rekli ste da je Sinj rokerski grad. Kako vam je to bilo? Pa Sinj je grad roka, nema benda iz Hrvatske, bivše ex Jugoslavije, drugi kraj koji nije dolazio u Sinj. I tada je bilo stvarno prekrasno u gradu. Jer je, ako ljudi gledaju s strane, rekli bi da je to bila cajka. Ne, nikada nije bila. Znači, jednostavno, više se sad to forsira i gura. Tako da sam bio i zaštitar brojnim drugim bendovima. Trenirao sam i kao mlad dečko sam, uz to što sam nosio mlijeko kao poštar pored prodavane peškari i tržnice, borio sam se na taj način kroz život. I na taj način, sekad sam to iskustvo životno na taj način. Jel biste rekli, poznato da imate srednju stručnu spremu, da niste studirali, jer mislite da ste u politici doživjeli malo neke, da vas se gleda s visoka zbog toga? Pa je, ima tu toga, ali ja mislim da čovjeka škola je brzo i vrlo bitno. Domovinski rat je naravno utjecaj sve te događanja kao tada meni 18-19 godišnjaka. I jedino što je znanjeva ne mogu ugrasti, ali nije samo obrazovanje. Najbitnije, vrlo je bitno i ne moram nikog ukrasti, još jednom ponavljam, i treba raditi na tom da ljudi se obrazuju. I, međutim, to nije najbitnije. Najbitnije je da ste autentični, narodni, prirodni i da imate životno iskustvo. Moje životno iskustvo je da sam išao u Domovinski rat kao dragovoljac, a drugi kandidat trebalo to sve sad provjeriti, pogledajte to i najznačajniji. Dajte samo za kraj, ne znam, jer znate, jednom smo vas prošli parlamentarni izbori, smo vas proglasili najbolje odjevenim jer ste imali onu majicu na tigra i onu kožnu jaknu kao predsjednik. Jel će to se nastaviti, takve modni izričaj ili ovo tradicija? Pa inače, kad biste postali? Ma inače, evo, uvijek volim pogledati simbole svoga kraja. Gospodina Kruna, Sinjska Alka, pa i druge te opća opasnosti. Resmo, pa, naši bendovi koje volim, ja to naravno neću nositi dalje. I kao predsjednik, zašto ne? Međutim, još jednom ću ponoviti vama, vrlo bitno da čuje naš narod. Hrvatski predsjednik treba biti pučki pravobranitelj od narođene elita. Nije samo Zagreb i ulica Hrvatska. Treba proći cijelu Hrvatsku. A ja živim taj život sa ljudima, narodom, ne samo u svom Sinju, nego u cijeloj Hrvatskoj, a najviše naravno na tom području. Jer ova pučka pravobraniteljica radi u interesu ko zna koga. Dobro, onda ćemo vidjeti. Gospodine Bulj, hvala što ste bili gost direkta i želim vam svu sreću u predsjedničkoj utrci. Hvala vama što sam pozvao.